Poštovani gledatelji, dobar vam dan i u posljednjoj ovogodišnjoj emisiji Dom i stil. Kažu da za kraj godine sve mora biti nekako prpošno, šampanjci, pjenušci, rakete, trebamo nešto crveno da bi vam donijelo sreću. Ja crnog nemam ništa, ali se nadam da ćemo vam ovu pozitivu koju smo nosili kroz ovu godinu unijeti i u 2014. A evo što smo pripremili u današnjem posljednjem ovogodišnjem izdanju emisije Dom i stil. Naravno, tu su naše nekretnine i to kako ona luksuzna, zbog kojeg smo potegli sve do Opatije. Kada smo kod riječi luksuzna, ova nekretnina uistinu to i jest, ali tu su i naše stalne rubrike kao što su savjet stručnjaka. Danas vam nudimo jednu uistinu lijepu priču. Ukoliko želite doznati nešto više, svakako sljedećih 30 minuta ostanite uz nas. A danas kucamo na vrata zubne ordinacije Kinkela. Što vam sve tamo nude, doznaćete u sljedećim minutama. I ne bi mi bili mi da vam ne nudimo i priliku tjedna. A danas, vjerujte mi na riječ, to se uistinu isplati pogledati. Prekrasan stan na Krnjevu, odlično uređen za uistinu prihvatljiv iznos. No na početku priče, kao i uvijek, luksuzna nekretnina. Svaki dan je početak emisije, pa tako i ovaj je rezerviran za luksuznu nekretninu, a danas je naš domaćin, agent Dogme, Azem Jugo, kojem želimo dobar dan. Dobar dan. Prije svega našim domaćinima mali poklon, nova godina, pa nek se zaslade, dakle slastičarna Beto. Ali kad smo već kod slatkih stvari, znano si nam ti uistinu pripremi jednu ovako slatku delikatesu s Opatijske rivijere. Pa tako, evo, ja sam odabrao za našu emisiju jedan luksuzan stan u Opatiji. Tu je šetnica Lungomare, pješčana plaža 200 metara odalje, tako da bit će jako sočno upisati ovu nekretninu, a čak mislim i malo vremena, jer je toliko velika i opsežna i specifična. I nudi previše toga, apsolutno. Kada smo kod toga previše, krenemo nekako, počnemo se igrati s brojkama, što se nudi? Ovako, sama nekretnina je sveukupna kvadratura 271 kvadrat. Stan kao stan sa pripadajućim terasama je 150 kvadrata. Tu su dvije prekrasne terase koje ćemo kasnije vidjeti, pružaju jedan prekrasan pogled na cijeli Kvarnerski zaljev i otoke. Ja kažem pogled od $1.000.000. 3 sobe. Specifičnost je, jedna soba ima zasebnu kupaonu, sveukupno je 2 kupaone i 1 WC za goste, odvojen je taj spavači dio od dnevnog dijela. Moram smisliti otkud naći lovu, ali lovi ćemo isto na kraju. Naći ćemo. Spomenuo si, pa možda za početak da odmah uživamo u ovom stanu, ja ti možemo pričati do sutra, ali slika vrijedi više od 1000 riječi. Kada smo kod brojke 1000, rekao si milijun, toliko vrijedi taj pogled, pa možda za početak da krenemo tu. Može. Hajmo terasicu. I da li je to pogled od $1.000.000? Pazi, jako Lovranac koji je cijelo djetinjstvo probao u Opatiji, ljepšeg pogleda nisam vidio u našem kraju. Vrijedno svakog dolara, evo, apsolutno svakog dolara. Drago mi je za to. I ako to kaže ovako čara frajer kao ja, onda je to stvarno i tako. Prekrasno. Oduševljen u samom startu. Sad jedva čekam što nas čeka onda unutar tog stana. Kraj iznenađenja nema danas. Nema, ajmo se onda iznenađivati. Nakon one terase, ne znam ko ćeš li me moći još više iznenaditi, ali krenimo dakle od srca svake nekretnine. Uvijek sam bio borac, Ajde, Boris. Evo, pa ovo je jedan prostor kuhinje koji je super koncipiran tlocrtno i funkcionalan sa svim mogućim aparatima. Spojen je taj kuhinjski dio s plagalonom i tamo je s druge strane dnevni dio, tako da je dobra komunikacija. Apsolutno, po meni najbitnija stvar kod svih nekretnina, meni osobno, naravno je taj dnevni kuhinjski dio, ipak ljudi tu najviše borave i to treba po meni biti jedna otvorenost i komunikacija između ekipe koja je u kuhinji i koja čeka da ovi naprave nešto. Sad, slažem se s tobom, apsolutno potpisujem svaku tvoju riječ, kako nama niko ništa ne priprema, znači nećemo uživati ovu stanu dok smo raditi, a da mi vidio što nam vidimo. I evo nas u jednoj od sobica s ogromnim ormarom, što znam da sve žene vole jer nikad dosta prostora. Apsolutno. Pa evo, došli smo u jednu od 3 sobe. Po meni ova je jako specifična zato što ova jedina soba u ovoj nekretnini ima zasebnu kupaonu. Htio bi reći, znači, izlaz da soba ima na jednu prekrasnu terasu, znači ne balkon, terasa ogromna, opet za guštanje na pogled na more, ležaljkica, sunce, ljetni mjeseci, tek tako.
Spomenuo si nešto što rijetko koja nekretnina ima, to je jedan lounge dio, bazen. Možda najbolje da to osnivanje, kad smo već sanjamo uz dream nekretninu, dovršimo upravo tamo. Apsolutno, evo, ova nekretnina, nadam se da će se naći u našem sljedećem broju Dreama koji je evo u pripremi. Ako prije ne ode. Ako prije ne ode i evo, nadam se da će to sve biti na jednoj velikoj razini. Kako si je nahvalio i kako sam je ja doživio, ne bi sumnjao da vrlo brzo ova nekretnina nađe novog kupca. Pa dok taj ne dođe, hajmo pogledati taj točku na i. Može. Evo ga Mario, kao što sam ti rekao, prodala se ova nekretnina ili ne. Sad ćemo vidjeti zašto ulazi u najuži krug nekretnina koje po meni treba spasti u naš Dream magazin. Apsolutno da, novi broj ako se ne proda, ovo na naslovnicu stavljamo. Rijetko koje nekretnine ima ovako nešto, o čemu se zapravo radi, koliko vidim, mali privatni wellness. Apsolutno da, to je prostorija koja je zatvorenog tipa, znači može se upotrebljavati da li zima, da li ljeto, sastoji se od džakuzija, tuša i tur relax zone. Pa evo, sad se nalazimo na tom otvorenom dijelu stana, terase, vrta, kako god hoćete uzmite. Vile, kuće, možda brati kao god. Znači, prostor koji sada ima svoj bar sa ljetnom kuhinjom, sa svim popratnim elementima, stol, predviđeno je 10 osoba da stane. Vidio sam nešto malo niži roštilj. Apsolutno vanjski roštilj i dole malo niži imamo tu općenito jedno skladišni prostor, znači za sve te ležaljke. Pretpostavljam da taj lagodan život uz ovakav pogled kojeg imamo iz bazena ima i svoju cijenu, ali nekako želim da o toj cijeni razgovaramo uz bazen, pa to je lakše probaviti. Može, apsolutno. Kao što rekoh, sada čekam onu točku na i. Uz ovakav bazen, ovakav pogled, sve ovo što nudi ova vila, podsjetimo još jednom kvadraturu. Sve ukupno 271 kvadrat, stan kao stan 150 kvadrata, s 2 terase. Evo, to su neke 3 spavače, jedna sa svojim kupatilom, još jedno kupatilo DMC u cijeloj priči, cijeli namještaj je zapravo u ovoj cijeni. Morate izdvojiti samo za vas 950.000 eura. To je da je neko drugi bilo više, ovo je kao Fredovska cijena. Evo, prodano, 950, vjerujte mi, sad nekom će to puf jer nije to mali novac, budimo iskreni, ali ovako stvar imati na Opatijskoj rivijeri isto tako i nije mala stvar. I onda imamo i nešto što se zove prilika tjedna, stoga vidjet ćemo se nešto kasnije na prilici. Onu torticu od beta ćemo pustiti našim domaćinima jer smo im ovako ih dekomodirali i razgledavali kuću. Što drugo nego vidimo se, eto, od medije pred kraja. Ja se idem sunčati. Ajde, ko može, ja baš nisam tip od sunca, ajde bok. I u posljednjoj ovo sezonskoj emisiji, naravno u rubrici Savjet stručnjaka, došli smo namjerno do Crikvenice kako bi vam predstavili ono što se nudi u cvjećarni Bubamara. S nama je Ruža. Ruža, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste nas ovako ugostili na horuk. Vidim, od kad sam zapravo došao kod vas posle, ima ljudi stalno kucaju, što znači da je cvijeće uvijek in. Ajmo malo predstaviti zapravo vašu cvjećarnu u samom srcu Crikvenice, Vinodolska ulica. Vinodolska, da. Vinodolska ulica, cvjećarnica Bubamara. Tu smo 3 godine. Dobro, traje 12 godina, ali tu smo u Crikvenici 3, prije je bila u Selcu. Kažu mi ono da možete u Crikvenici do sutra tražiti Bubamaru, nikad neće naći, ali ako kažete cvjećarnica kod Ruže, to svi znaju. Svi znaju, baš tako. Cvijeće cvijeću, kad smo već kod imena, pa će nam Ruža i objasniti evo, što sve možete ovdje naći, dakle uistinu za sve prigode i bukete, i aranžmane, i one vesele trenutke u životu, nažalost i one tužne kada isto treba
pokloniti cvijet. Mi ćemo za kraj godine o veselim stvarima, pa će nam evo Ruža predstaviti i jednu od varijanti koje vrlo često ovdje priprema za sve prigode i rođendane, a može i novogodišnje onako o kitici stol da bi što Imamo ih bilo i ljepše. gotovih, uvijek spremnih, tako da ljudima se uvijek žuri. To nas je ponukalo u stvari da dok vi čekate buket, vi nemate vremena za to. Vjerujte mi, nikad uvijek žuri. A onda zgrabite ono što ima i nosite. A uvijek ima. To je dobro i mogu potvrditi čim sam ušao oko mi je zapalo, a ovaj kaže već gotov. Kada smo kod buketa, evo, na što trebaju mali savjeti ljudi paziti onako kad izabiru nekakav ovakav već gotov aranžman? Pa trebaju paziti da je svježe, trebaju paziti na cijenu. Jel tako, da im ne bude previsoka, ali mi nastojimo, barem mi nastojimo da je uvijek svježe. Znači toliko što se ljudi tiče trebaju paziti da im je svježe. Kada smo kod cijene, one se za buketić ili za ovakav aranžman znaju kretati od do, dakle to ovisi o čemu? Od 50 kuna, o cvijeću. O cvijeću, o količini, od 50 kuna pa do 200, 300. Nema kraja, koliko ljubav, toliko ljubav. Možemo mi za 1000. Evo, mi ćemo sada pripremiti danas jedan onako lijepi novogodišnji buket za staviti na stolčić, kako bi lijepo ušli u 2014. Ne preskupo ovo što ćemo danas. Ne preskupo, da. Što stavljam? Evo ja koji se ne kužim apsolutno ništa u cvijeću. Stavljamo žute ruže, u košarici je zelenilo već napravljeno u spužvi, znači to traje barem 10-ak dana otprilike. Žute ruže, lizijantus. To je lizijantus? Lizijantus. Ok, vidiš, ću nešto naučiti. Tako je. Dakle, ovo ljubičasto je lizijantus, a pupoljci ovi? Isto. Pupoljci od lizijantus. Pupoljci. Odlično. I staviti malo mašnice, gipsofile, češera. Koliko treba, evo recimo, složiti jedan ovakav buket? Prije svega treba imati oko, što bi rekli ljudi. Treba nam 10 minuta. Od početka do kraja. No, kod vas se mogu naručiti malo kompliciranije stvari. Tako, može. Hajmo o njima, dakle... O kompliciranima. Vidi kako ste to s uzdahom rekli. Komplicirane. Zato što mi volimo jednostavne. Sad stvari, mušterije i tako. Ovisi o nama samim. Kada smo kod nešto konkretnih buketa, evo, koja je do sad bila narudžba u vašem dugogodišnjem iskustvu koja vas je onako malo zadivila? Bilo ono za ljubljenih frajera koji je rekao: pošaljite moj dragoj 100 ruža, kao u filmovima, 100 ruža. Pa slali smo 100 ruža u Zagreb Nini Badić. Opa! Evo, da, 100 ruža košaricu za Ninu. Ti, Nina! A frajera ne možemo... Ne, to ne možemo cinkati. Ali evo, takve stvari uistinu postoje, takve ljubavi postoje. Da, to smo radili. Lijepo je to čuti da ima još takvih za ljubljenika. Ovo što sada stavljamo, evo za kraj, kako bi bio onaj dodatni detalj. To su znači pupoljci od te iste lizijantusa i stavit ćemo još malo gipsofile, jednu mašnicu i onda je to gotov. Gotov proizvod. Sad, ovo tu je? Gipsofil. Gipsofil, ok, kakve riječi. Puno kompliciranije zvuči to. Puno komplicirano. Ma nije komplicirano. I na kraju, kod vas se recimo u vašoj cvjećarni, dakle ovakve buketiće otprilike, kad smo već kod omjera cijene i ovoga, ovo je na razini ili... Ja mislim da je to sasvim pristojna cijena. Sad me zanima i koja je? Nekih do 80 kuna je recimo cijena za ovo. 80 kuna, vrlo lijepa košarica s kojom ćete razveseliti. Za 80 kuna. Svakoga kome dođete u posjetu, kome želite poželjeti sve najbolje u 2014. Naša Ruža će vam ovdje apsolutno napraviti sve po vašim željama. Točno, mi ispunjavamo tuđe želje. Vi ste kao dobra vila. Samo nam štapić fali. Ok, onda ispunjavamo sve i za 2014. Osim novčanih. To ne. U kešu ništa. To nema. Pustit ću vas da dovršite buketić, a onda ćemo cijeloj priči dati zadnji tač i poželjeti svima sve najbolje. Tako je.
dok Ruža tamo dovršava onu lijepu ikebanu, ja nikad ne bi uspio to složiti, ali Ruža je svaka čast. Ovo je moj detalj, ne bi pasao me. Ružo, prekrasan buketić koji će onako uljepšati naš stol za ove blagdane, no međutim, to nije jedina usluga, dakle i bukete i vidim tu keramičke detalje, bombonjere, cijelu priču složite i znam da imate uslugu dostave. Ja nazovem i kažem poklonite moj dragoj, eto u to je Novom to. Vinodolskom i mi Koliko? nosimo u Novi Vinodolski, nazovete nas na broj 241-947 ili mobitel 091 516 3262. I sve je riješeno. sve je riješeno. Sve brige prebacite na Ružu, vi sve što trebate naravno to platiti. Ovakav jedan buketić koji će vam svakako uljepšati novu godinu, kao što smo rekli, zapravo ovakva košarica, ovo nije buket, i nekako veselo ući u listu, te možda razveseliti dragovom osobu. Ovdje u Ruži dođe otprilike, cijena ovoga smo rekli nekih 80 kuna. Prodano Ružo moja, hvala vam lijepa na ovim savjetima, ja vam želim svako dobro u 2014. Ja vama. Dragi naši, sve najbolje. Vidimo se u Bubamari. Azeme moj, dobar ti dan još jednom. Dobar dan, još jednom vam. Nakon one prekrasne vile, malo je reći, i sada jedan, ono što mi zovemo prilika tjedna, ali ovo je više od prilike jer odmah mogu kazati da dugo nisam vidio ovako fino zbegecan gradski stan. Pa evo, ja sam uvijek sklon tim iznenađenjima i odabrao sam evo za priliku tjedna jedan dvosoban stan plus dnevni boravak, ja kažem biser sada zapadnog dijela grada Rijeke. Jedan pravi gradski stan u novom naselju Krnjevo koji se sastoji od 2 sobe plus dnevnog boravka, kupaone, jedne ostavice, kvadratura mu je 67-78 i to je to ukratko. I u startu ja mogu kazati uređen napan capan, već me kupio ovaj fenomenalni nekakav kamin. Nisam očekivao kamin onako u stanu. Toplina, Nova godina, Božić, parti, sve. Svi smo u tom nekom sad ambijente, pokušavamo da je sva ta atmosfera i općenito i van i u stanu toplina, evo. Čak sam imao jedan mali detalj i to je prevalimo taj kamin za kako bi snimanje naše upravo emisije. Kada smo već kod priča, znam da, evo, na prelasku smo iz 2013. u 2014. A čujem kako upravo vama koji se bavite nekretninama 2014. a i svima nama koji kupujemo ili prodajemo, to si neke novitete. Riječ je o nekakvom certifikatu, o čemu je zapravo riječ? Pa to je energetski certifikat i u izradi je, znači da to bude zakonski od 1.1. da svaki stan koji se želi prodati, to jest i oglasiti, mora imati energetski certifikat. I mi kao firma smo napravili, bilo koji prodavatelj potpiše s nama ekskluzivni ugovor, ima odmah u startu 50% manja mu je cijena certifikata, a ukoliko mi prodamo stan, a u to ne sumnjam, znači i taj dio koji je plaćen vraća se prodavatelju, znači certifikat preko nas dođe 0 kuna. Besplatno, 0 kuna. Tako. O, it's a deal, kad krenemo u prodaju, javim vam se. Predstavit ćemo evo ovu nekretninu koja još ne mora imati certifikat jer još smo u 2013. ali u 2014. će ga morati imati. Krenimo onda redom, lijepo si je pisao, najbolje ćemo i doživjeti ako kroz nju prošećemo, pa idemo put kuhinje. Može. Evo sad se nalazimo u Marijoj kuhinji koja je jako funkcionalna. Napomenuo bi sve što vidite ovdje sa svim aparatima je u cijeni o kojoj ćemo na kraju razgovarati. Jako je funkcionalna, evo i tu iza je stol za objedovanje i spojena doslovno sa dnevnim boravkom. Jedna prekrasna cjelina za ovaj prekrasan stan. Ajmo mi taj prekrasni stan sad vidjeti u onom drugom dijelu, nakon ovog dnevnog idemo na noćnu sobi kupatela. I prva sobica, dječja, klinci, vidim 2 klinca. 2 klinca, tako je. Sjeverna strana, znači 2 sobe su, jedna i druga su na sjevernoj strani i htio bih reći tu što je veoma bitno za cijelu tu izolaciju i toplinu same te atmosfere, znači da je vlasnik stana promijenio stolariju vanjsku. Zapravo upravo nakon što smo pričali o ta 2 klinca, idemo do sobe gdje se ta 2 radi na tome da imaš 2 klinca. Dakle, spavaća soba, isto lijepih velikih dimenzija. Pa tako, evo, općenito svi ti stanovi danas imaju neku po meni boljku ili manu, spavaće sobe su dosta male. A evo, kao što vidite ovdje, mislim da zadovoljavaju sve uvjete i da je to stvarno jedna dimenzija tlocrtno,
stvarno ok, soba, znači Uzmimo- spavača za roditelje i za djecu, sasvim komfortno. Ogroman ormar, krevet, Tak. uzmemo u obzir da još ovu sobu stoji kinderbed, kako bi rekli pravi Hrvati, i dakle ormarić za presvlačenje, stvarno ono, dimenzije tek takve. Ono što nas još čeka prije pregovora o cijeni je kupatanje. Može. Evo sad se nalazimo u tom kupaoni koje je jako funkcionalno za tlocrt stana. Jedna mala stvar i poanta cijele priče, vidjet ćemo kasnije kad dođemo u dnevni boravak, grijanje iz levog dijela. To je ta tubica koja provlači. Tako, sve vam je novo, unutra od vode, od svih instalacija, sanitarije, tako da nemate... Vidim da ima tu i malo ženskog tača, ono, ne može muškarac to tako urediti, komplimenti gazdarici. Ajmo mi sada pregovarati o cijeni dnevno. Idemo. Za sam kraj, prije nego što krenemo pregovarati o cijeni, jedan mali detalj ispred dakle, dogme. Našim ćemo domaćinima pustiti u tortu zahvaljujući Beto slastičarni, neka uživaju u 2014. neka bude uspješna. Kao što smo rekli, 2 spavače, kupatilo, dnevni, kuhinja, mala špajza, kako bi rekli naši Primorci, pogled na more, Tako, tu je lijep balkon. balkončić, uživate i ljetnim i zimskim mjesecima. Ono za kraj što čekamo, karte na stol, cijena. Znači cijena vam je 94.000 eura, s time napomenama u toj cijeni je kamin i kuhinja koja je rađena po mjeri sa svim aparatama. A sam o tom već ima dobru cijenu. Svaka čast, uistinu 2 lijepe nekretnine, baš sam lijepo onako ispratit ćemo ovu Drago mi je godinu. zbog toga. Da, potrudio si se, da, lijepo smo ispratili ovu, nadam se da ćemo tako sretno krenuti i u 2014. Pa evo, ja bih vama zahvalio što ste me ugostili i zvali u vašu emisiju. Nadam se da ćemo još surađivati, vidjeti se u drugim projektima. I evo, pošto je sad još malo ta nova godina, vama, svim gledateljima i apsolutno svim ljudima sve najbolje u 2014. godini. Ovaj čovjek će mi uzeti posao svemu i dobro. Ok, sve najbolje u 2014. Či. I za sam kraj u ovoj blagdanskoj emisiji ostavili smo naravno našu rubriku Na interijer. A danas kucamo na vrata stomatološka ordinacija ili studio dentistiko doktora Dražena Kinkele. Vidimo što nam današnja priča nudi. Doktore, dobar vam dan. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Moram priznati da sam jedan od onih koji onako sa laganom tremom ulazi u zubnu ordinaciju, ali ovdje već u startu vidim da ste si dali truda mi ulazak učiniti i boravak što ugodnijim, jer evo, uz ove vesele boje me nekako je manje strah. Istina, to nam je bila i glavna namjera znači, u ovoj ordinaciji, tako da se pacijenti, barem u ovom dijelu, ajmo to tako nazvati, osjećaju što ugodnije, što bezbrižnije. I nekako da sva trema prođe u startu. Da. E sad, iako je čekaonica stvarno vrlo lijepo, ukusno uređeno, ono što su mi rekli, a znate da pravi novinar dozna stvari svojim kanalima, da je gotovo uvijek prazna. Naime, jedna od vaših specijalnosti je upravo ta da se u ovo vremenu kad svi žurimo, kad ne znaš kako radiš i kad se naručiš za tjedan dana, pa je pitanje šefi promijeni smjenu, vi upravo prilagođavate. Naravno, je to jedna posebnost od ordinacije što smo fleksibilni po pitanju radnog vremena, ajmo to tako nazvati, odnosno po pitanju slobodnog vremena naših pacijenata. Tako da se prilagođavamo u potpunosti njima, njihovim terminima i njihovim zahtjevima. Zbog toga je, ajmo reći, onaj dio tamo prazan, jer osim svega tog navedenog, znači ajmo reći tu možda jedna diskrecija ili zbog straha ili zbog nečega, pa opet Pa ljudi nekako ne vole da neko sluša vani kad ja može i nekcija. Evo, recimo i to i zbog nekakve napetosti neko je vani čeka, ne čeka, znači točno su termini
kako bi bila situacija opuštena i kako bi se zapravo prilagodili slobodno vremena, danas svi trčimo za poslom jedan za drugi. Kada smo kod specijalnosti ove zubne ordinacije, upravo je još jedna vaša specijalnost, koliko sam uspio doznati kirurgiju. Istina, točno, dobro ste doznali. Gledajte, treba sam Baziramo se, mislim, pored već navedenih grana stomatologije, ajmo reći da jednu ipak notu više dajemo na kirurgiju, to jest na jedan dio implantologije, koji nam danas omogućava baš taj, ajmo reći, savršen osmijeh. Znači, ako genetika mi baš i nije dala najkvalitetnije zube, uz malo truda i nešto novaca, naravno, mogu ipak izgledati ono ko hollywoodski osmijeh. Naravno. To vidiš, onda se ja čudim ovim na televiziji zašto se izgleda tako lijepo. Evo zašto. Pred samo smo Novu godinu, vrijeme čestitanja, vrijeme darivanja. Pa, kad sam već kod teh špijuna koji imam u vašoj ordinaciji, znam da i tu pripremamo jedne ove emisije naše gostovanja i Nove godine, jednu malu pogodnost. Da, ta pogodnost je upravo odnosi se na estetiku, znači na taj dio. Sad su blagdani, Nova godina, nakon toga skijanje, svi se smijemo, bijeli zubi, pa bijeli snijeg, kamuflaža. Pa upravo zbog toga pripremamo jednu pogodnost, znači jedan popust će 30% na izbjeljivanje, znači na tretman izbjeljivanja zubi. Nazovi ga popustiš 30%, lijepo to u debilu ti. Pa hvala vam na tom poklonu, evo ja vam želim svako dobro u 2014. kad smo već kod takvih poklona i eto, neka zapravo se ispune sve želje koje si vi zaželite, a naravno i sve želje za lijep osmijeh onima koji pokušaju na vaša vrata, gdje vas mogu naći. Mi se nalazimo na Srdočima, adresa je Miroslava Krleže 3B ili za lakšu orijentaciju Novi centar Srdoči, ako nekome nešto znači, ali uglavnom dostupni smo uvijek na brojima telefona koje ćete naći na web stranicama www.kinkela.hr i naravno što drugo nego potražite nas, mi smo tu, individualni pristup, kad god vama odgovara i njima. Doktore, hvala lijepa i svako dobro. Pozdrav. I to je sve ne samo za ovu emisiju, već i za ovu godinu ili ovo leto, kako bi rekli mi na Primorju. U 2014. možete krenuti kako god vas je volje, samo puni dobrog duha, veselja, dobrog raspoloženja, a prevozno sredstvo birajte sami. Autom, sanjkama, skijama, kako god. Mi smo odlučili vlakom jer tako najbrže do 2014. Vidimo se za tjedan dana, zapravo budimo točni, vidimo se za godinu dana. Do sljedećeg susreta sa emisijom Dom i stil, lijepa pozdrav. Vozi Šole!